Dobar vam dan na početku VTV Dnevnika. Iz današnje emisije izdvajamo. U Kotoribi otvoreni uredi Međimurske županije. U Varaždinu održana tradicionalna akcija Sigurno u školu s hakom. Izložbom Nošnja se vraća svojemu domu zatvoreni ovogodišnji Dani Hajdine. U prostorima novouređene zgrade općine Kotoriba predstavljeni su uredi Međimurske županije, ured matičnog ureda i ured javne ustanove za zaštitu prirode Međimurska priroda, te povremeni ured turističke zajednice Međimurske županije. Da građani očekuju brzu i efikasnu uslugu administracije, bilo da je riječ o državnoj, županijskoj, gradskoj ili općinskoj razini, svjesna je Međimurska županija koja je otvorila urede u svojoj najistočnijoj općini. Mi smo uspjeli u mjesecima iza nas promijeniti i mrežu matičnih ureda. Prvotno je to bilo zamišljeno da budu u Čakovcu, Prelogu i Murskom Središću, a sada u sta tri grada će sjedište biti i u Kotoribi i u Štrigovi kao dvama najudaljenim mjestima. S obzirom na geografsku poziciju i turističke potencijale općine Kotoriba, koja ima i prekograničnu suradnju s Mađarskom, u zgradi je otvoreni povremeni ured turističke zajednice Međimurske županije, gdje će djelatnici moći dati sve informacije pojedincima, udrugama, OPG-ovima, poduzetnicima, dakle fizičkim i pravnim osobama, pa i općini, u smislu pomoći za kandidaturu projekata za prekograničnu suradnju ili za nacionalne i europske fondove kad govorimo o turizmu. Župan Posavec također je naglasio kako će ispostava Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Međimurske županije ostati u Kotoribi. Puno je bilo riječi i o ispostavi Zavoda za hitnu medicinu, koja je do sada u Kotoribi bila na teret proračuna i zavoda i općine, a najviše i Međimurske županije. Međutim, upravo vam je u ovome trenutku u e-savjetovanju nova izmjena mreže hitne medicine na području Republike Hrvatske i po toj mreži prijedlog je da Kotoriba ostane kao ispostava hitne medicine ovdje na teret države, dakle, s obzirom da ulazi u onu mrežu, da jačamo, znači, i Mursko Središće i Kotoribu, odnosno ona mjesta gdje već jesu ispostave, uz njih tu je još i Prelog i naravno sjedište u Čakovcu. Načelnik općine Dario Friščić zahvalio je županu na pomoći oko razvitka donjeg dijela Međimurja. Istina je da smo mi najudaljeniji od centra, od središnjice, od Čakovca, pa tako da svaka pomoć, bilo kojem smislu, evo ovo otvorenje ureda Međimurske županije, ostanak matičnog ureda, čuli smo sada, planovi su i zatvaranje turističkog ureda, isto tako i hvala, zahvaljujem na ovoj informaciji oko hitne pomoći koja tu djeluje vikendom, znači da evo ipak županija, kako smo i prije znali i čuli, eto, uvjerili smo se i sad da misli na mjesta koja su udaljenija od Čakovca. U prostorima općine smjestio se i Ured javne ustanove za zaštitu prirode Međimurska priroda, koji će raditi četvrtkom od 9 do 12 sati. Bitan je kao gravitacijsko područje i za dionike s terena, dakle za žitelje, ribiče, lovce koji imaju određena pitanja, pogotovo u ovoj eri kada kreiramo planove upravljanja za sljedeći 10-godišnji period upravljanja zaštićenim područjem regionalnog parka Mura-Drava i drugim područjima na ovom području, ali isto kao i gravitacijsko područje gdje se možemo u prostorijama načelnika Kotoribe naći sa svim načelnicima donjomeđimurskih općina i razvijati ono što im je zapravo bitno, a to su ideje koje u današnje vrijeme imaju najveću cijenu kako privući evropska sredstva. Međimurska priroda u zadnjih je godinu dana prijavila 10 projekata ukupne vrijednosti oko 2,5 milijuna eura. 7 ih je još u evaluaciji, a 3 su odobrena. Prvi od njih je dvorana Kukuvija. Cilj tog projekta nam je osmisliti, izgraditi i opremiti multimedijalnu dvoranu u našem sjedištu na Trgu Međimurske prirode, koju ćemo ujedno koristiti i kao prostor za radionice s posjetiteljima našeg centra za posjetitelje Med dvemi vodami. Drugi projekt je naziva Zlikovci u prirodi, kroz koji ćemo se prvi puta sustavno i strukturirano baviti kontrolom populacija invazivnih stranih vrsta na prioritetnim lokacijama koje su zadane kroz nacionalne planove upravljanja tim vrstama. Treći projekt je veliki life projekt, u koji je uključeno 17 partnera iz Pentalateralnog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav, dakle partneri iz Austrije, Slovenije, Hrvatske, Mađarske i Srbije.
Aktivnosti međimurske prirode u tom projektu podrazumijevaju uspostavu boljeg režima upravljanja ugroženog staništa livada Košanica na području Donjeg Međimurja. Na Varaždinskom Franjevačkom trgu tradicionalno je održana akcija o podizanju svijesti te povećanom oprezu u prometu Sigurno u školu s hakom. Akciju je organizirao Savjet za sigurnost prometa na cestama Varaždinske županije u suradnji s Hrvatskim autoklubom te policijskom upravom Varaždinskom. Akcija Sigurno u školu s hakom vezana je uz početak nove školske godine, kada se u prometu pojavljuje veći broj djece koja kreću u školu. Cilj ove akcije je preventivno djelovanje, znači da upoznamo djecu sa sigurnim kretanjem u školu, kako sigurno doći do škole, nekakav njihov siguran put. Također nam je biti cilj da djeca znaju nekakve opasnosti kojim slijede na cesti, znači više tome budemo provodili kod predavanja u školama. Također preventivne aktivnosti koje provodimo, znači su da na taj način da kod zona škola imamo konstantno i prometnu jedinicu mladeži koja nadzire promet i policijske službenike, znači tako da omogućimo djeci siguran put preko obilježenih pješačkih prijelaza. Na važnost odgovornog ponašanja u prometu, osobito vozača, ukazali su i Savjete za sigurnost prometa na cestama Varaždinske županije, koji je ove godine osigurao 1020 reflektirajućih prsluka za prvašiće te autokluba Varaždin. Mi smo kao Savjet za sigurnost na cestama Varaždinske županije se aktivno uključili još prošle godine s velikom inicijativom da smo osigurali zaštitne prsluke za svih prvih 4 razreda osnovnih škola i stavili smo plakate na nastrešnice po svim autobusnim stajalištima. Ove godine smo upotpunili na neki način sa još dodatnih 60 plakata, tako da su gotovo sve nastrešnice gdje stoje autobusi i skupljaju djecu. Mi već dugi niz godina provodimo akcije Sigurno u školu sa hakom. Sa ovom generacijom prvačića koji se sada susrećemo nismo prvi puta. Mi ih educiramo još od vrtićke dobi, predškolske dobi, tako da je danas samo ponavljanje gradiva. Akciju su podržali i iz grada Varaždina. Djeca su nam vrlo bitna i na prvom mjestu i ovakve akcije samo pridonose sigurnosti naših najmlađih u prometu. Dakle, naše policijske uprave obilaze, djelatnici obilaze i škole i vrtiće, upozoravaju naše najmlađe i u dogovoru s policijom se isto tako rade i pojačane ophodnje i kontrola prometa kraj škola i vrtića. Sve u cilju da izbjegnemo bilo kakve prometne nesreće u kojima bi sudjelovali naši najmlađi. Mi smo svih 351 prvašića opremili trakama reflektirajućima. Molim sve naše sugrađane da ih posebno zamijete i da ih paze u prometu. I ovakve akcije, velim samo, želimo i dalje naše sugrađane osvijestiti da imamo puno prvašića, imamo i puno djece u vrtićima na koje treba paziti. Uz to što su mogli naučiti kako se pravilno ponašati u prometu te kako pravilno prelaziti preko zebre, djeca su mogla razgledati i policijska vozila, voziti bicikle na poligonu te zaigrati nogomet s policijskim službenicima. Davide, šta si danas došao ovdje naučiti? Naučiti u prometu. A kaj točno u prometu? Kako se ponašati? Da. A jel ti se sviđa na radionici? Da. A kaj si ti danas došla naučiti na radionici? Da, kako se ponašati u prometu. Kako ti se sviđa na radionici? Super. Cijeli tvoj razred došao danas? Da. Ste sad igrali nogomet? Da. Posljednjih 10 godina, temeljem napravljene analize, u prvim mjesecima nove školske godine na prometnicama Varaždinske županije u prometu u prosjeku strada 6 do 8 učenika. Stoga iz policije apeliraju još jednom. Vrlo bitno je naglasiti ovim putem da sve roditelje, ostale vozače, znači da brinu o sigurnosti sebe, svoje djece, tuđe djece, da prilagode tu brzinu kod obilježenih pješačkih prijelaza, kod zona škola, da djecu voze propisno i najveći apel na svi njih da djecu vode do škole one, znači da je pokaže pravi put i da je nauče pravilima prometa, prometnim znakovima i svima ostalima prometnim pravilima koji su im potrebni da bi stekli nekakvo osnovno znanje prije početka i za početka školske godine. Thank you.
U Varaždinskoj palači Hercer održan je komemorativni skup u spomen na poznatog i priznatog varaždinskog logopeda Darka Novosela. Kad netko koga toliko volite ode, ostaje vam samo ocean tuge. Napisala je ožalošćena obitelj i njegovi valmodovci. Nakon što nas je u 75. godini života napustio doktor znanosti Darko Novosel. Ta se neizmjerna tuga, ali i ponos i zahvalnost što je bio dio naše zajednice, osjetila na komemorativnom skupu u čast poznatog varaždinskog logopeda koji je svoj život posvetio radu s osobama s problemom mucanja. Biranim riječima od njega su se oprostili kolege, prijatelji i neutješna obitelj. Dragi tata, ostaje nam sada neizreciva tuga, bol i praznina tvojim odlaskom. Sada si i ti dobio svijeću, no njezin plamen, njezina svjetlost i toplina ovaj puta ovise o nama. Naše suze i tuga za tobom ovdje dolje gasit će tvoj plamen tamo gore. Zato ne smijemo više plakati. Zbog tvoje životne misije te časti koju smo imali poznavavši te, svi želimo da putuješ tim nebeskim prostranstvom, ispunjen radošću, sretan i slobodan u svjetlosti i toplini, pa ćemo mi zato hrabro svaki dan gajiti lijepe uspomene na tebe i uživati u tragovima koje si ostavio iza sebe. Želimo da se osjećaš opušteno i mirno dišeš, kako si nas učio. Životopis doktora Novosela bogat je i inspirativan. Krajem 70. godina prošlog stoljeća, nakon završenog fakulteta za defektologiju u Zagrebu i s diplomom u džepu, kao mladi logoped u Varaždinskoj bolnici, susreo se s djecom i odraslima koji su imali različite govorne poteškoće. Studiozno je pristupio problemu mucanja, educirao se, nabavljao najmoderniju opremu, konzultirao se sa stručnjacima iz drugih područja, radeći na sebi i svojem usavršavanju, razvio je međunarodno priznat Valmot program za dijagnostiku i terapiju mucanja i drugih psihofizioloških poremećaja. Svojim radom stekao je ugled u svjetskim krugovima, no ono najvažnije, zahvaljujući doktoru Novoselu, čak 17.000 ljudi iz 22 zemlje oslobodilo se poteškoća u govoru, unaprijedilo kvalitetu života i vratilo vjeru u bolje sutra. Bio nam je šef, učitelj, kolega, ali prije svega prijatelj. Uvijek sretan zbog svakog našeg uspjeha, te pun razumijevanja za svaki naš problem. Dragi naš doktore, bila nam je iznimna čast poznavati vas. Hvala vam što ste bili dio naših života. Hvala za sve što smo naučili od vas. Svoju svjetski poznatu i priznatu metodu s kojom je inovativno rješavao probleme govorenja znanim i neznanim osobama nije bez razloga nazvao varaždinski logopedski model Valmot. Naglasio je varaždinski i time stavio svoj grad na prvo mjesto. I taj detalj govori o tome kakav je bio Darko Novosel, logoped, znanstvenik, ali čovjek i uzoran građanin koji mnogima može biti primjer. Velika strast doktora Novosela bili su glazba te sport koji je istraživao kroz vezu psihe i sportske inteligencije. Vrhunski stručnjak, humanist i ono najvažnije, dobar čovjek, ponavljali su u svojim emotivnim govorima svi oni koji su se još jednom došli nakloniti fantastičnoj karijeri i životu dostojnom poštovanja. Bio je dakle znanstvenik, obiteljski čovjek, ali u ranoj mladosti, čuli smo 63. Srednja škola, on je otkrio rock and roll. Golobradi mladići su otkrili odjedan put električne gitare, počeli su bendovi. Bilo je to vrijeme crno-bijelih, ali Zlatan Ribić Riba i Darac Dus, Jus smo ga zvali, su napravili bend Vis Diamanti, vokalno-instrumentalni sastav Diamanti, i počeli su prašiti rock and roll. Od danas jedan stolac u klubu ostaje prazan. Kava nenatočena. Darko odlazi. Ostaje ono što nikada ne nestaje. Sjećanje na zajedno provedene dane, na prijateljstvo, na Darkove riječi iz kojih je uvijek izlazila želja da pomogne, njegovu marljivost, nesebičnost i druželjubivost, na njegov topli pogled,
iskren osmijeh na svaku izgovorenu riječ. Ogromna je ostavština ostala nakon doktora Novosela. Varaždinski logopedski model trajno je nasljeđe koje će i generacijama koje dolaze biti spasonosno rješenje, te im osnažiti život, učiniti ih zadovoljnijima i sretnima. Njegove kćeri Ingrid i Tatjana nastavljaju dalje koračati utabanom stazom na kojoj su imale najboljeg učitelja. Varaždinska građanska garda 27. je put u baroknom gradu organizirala susret povijesnih postrojbi. Na središnjem korzu predstavili su se uz domaćine gosti iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Austrije i Njemačke. Susret povijesnih postrojbi u zadnjih se 10 godina održava povodom obilježavanja velike bitke koja se dogodila 11. rujna 1848. godine u neposrednoj okolici Varaždina, a povod je bio oslobađanje Međimurja od mađarske okupacije. Varaždinska građanska garda tada je zadnji put bila angažirana kao vojna postrojba u sastavu Hrvatske vojske pod zapovjedništvom Bana Jelačića, a danas je ponos grada Varaždina. Ne bi ovoliko postrojbi došlo u grad Varaždin da naši purgeri ne posjećuju i ne održavaju sa svim tim povijesnim postrojbama odnose, posjećuju njih, posjećuju sve naše gradove partnere. Imamo odlične sa Ravensburgom, Koblencom. Vidite da su ovdje bile postrojbe iz Njemačke, tako da promiču taj jedan pozitivan, oni su zapravo naša nematerijalna kulturna baština i oni to promiču diljem Hrvatske i Europe. Nakon mimohoda ulicama grada povijesne postrojbe na Trgu kralja Tomislava dočekao je gradonačelnik Neven Bosilj, kojem je zapovjednik Varaždinske građanske garde Dalibor Herceg predao prijavak. U Varaždin je stiglo 23 gostujućih postrojbi iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Austrije i Njemačke. Da počnem sa gostima, naravno, koji su najdulji put prošli, to su Hajdučka družina Mija Tomić iz Bosne i Hercegovine, tu su 7. dragonska pukovnija iz Linca, Burger garde Ravensburg, naši Bakarani, Osjećani, dakle Osječki Sokol, počasna postrojba Osječki Sokol, Hrvatski Sokol, Vinkovci, Karlovačka građanska garda, Križevačka djevojačka straža, najljepša postrojba definitivno u Europi. Tu su Serežani iz Županje, tu su naši dečki Svete Nedelje, Ivanić grada, Kostela, odnosno Pregrade, Požega, ne znam, sad da nisam nekoga preskočio, neće se ljutiti valjda. A naravno na čelu je išao uvijek heroj Domovinskog rata, naše varaždinske pume. Ako im je ikad bilo mjesto na čelu, onda im je u ovakvim prigodama uvijek mjesto na čelu. Članice Križevačke djevojačke straže, jedine ženske povijesne postrojbe u svijetu, također su se odazvale pozivu. Otprilike nas je 15, mora osoba biti više od 165, ali pošto nema puno djevojaka koje se prijavljuju, onda smo smanjili to. Mora ići u srednju školu, biti odlična učenica i otprilike to je to. Gdje sve gostujete evo? Po cijeloj Hrvatskoj i po nekim državama u Europi. Koje su zadaće evo vaše, što radite sve? Pa idemo na nastupe, mačevamo se, nosimo zastavu, plešemo. Gosti su stigli iz Požage i Žumberka. Već godinama dolazimo, zadnje 3-4 godine sam obavezno tu i volim doći, ono, jel, i zadovoljni smo. A Varaždin nas podsjeća na Požegu, pošto je isto stari grad, barokni trg i tako, tako da ima neke sličnosti i poveznice. I isto, koji kod nas je to tako, isto, nema razlike. Koliko brojite članova, koje su aktivnosti kroz godinu? Imamo 12 i aktivni smo, pa imamo negdje oko 65 izlazaka godišnje. Imamo negdje oko 25 tih povijesnih postrojbi i onda se mi jedni drugima odlazimo u posjete za dan grada, za dan županije i tako, za festival. Jedna od rijetkih od ovih postrojbi koja je proistekla iz naroda, iz rata, recimo odlučujući smo bili u, Žumberčani su bili odlučujući u bitki kod Siska, oni su čuvali most i odlučujući su bili za pobjedu Hrvatsku, odnosno kršćansku nad Turcima. Tu tradiciju se drži, Žumberčani su stoljećima ginuli za Žumberak i za Hrvatsku i nekad je prosječna doba, recimo Žumberčana muškaraca bila 32 godine, onda možete znati kako je to bilo. Nažalost, Žumberak je pust, ostaje bez stanovništva i sad se grupa nas trudi da skrenemo pažnju i na našu tradiciju i da se taj lijepi kraj Hrvatske da se ponovo naseli i obnovi.
Purgari nikad ne miruju, pa stalno smišljaju nove projekte i aktivnosti. Ove godine oformljen je bubnjarski ansambl koji za sad broji 8 bubnjara, a svake će se godine proširivati. Održano je i prvo izdanje likovne kolonije Varaždinski Purgar. Ja ću reći prvu tradicionalnu, jer od ove prve bit će tradicionalna, gdje smo došli u situaciju da smo morali, nažalost, odbijati prijave umjetnika jer je došlo toliko prijava da ih nismo mogli sve primiti. Obećajem da iduće godine neće biti tako da ćemo osigurati mjesta za sve umjetnike. Naravno, za iduću godinu pripremamo isto tako puno dobrih stvari. Jedna je, da, Varaždin kao grad koji je pun povijesti, pun kulture, svaku godinu možete vezati uz nekakvu obljetnicu, uz nekakav povijesni događaj, pa će tako iduća godina biti 120. obljetnica obrtništva u gradu Varaždinu. A grad Varaždin je specifičan i poseban po jednoj stvari. Dakle, nekada nisi mogao biti obrtnik u gradu Varaždinu ako prije toga, prije zahtjeva za obrtnicom, odnosno dozvolom za otvaranje gešefta, nisi donio iskaznicu Varaždinske građanske garde. Druženje je nastavljeno na službenom prijemu predstavnika povijesnih postrojbi kod gradonačelnika Bosilja u Palači Patočić. Izložbom nošnja se vraća svojemu domu, zatvoreni su ovogodišnji dani Hajdine u Kućan Marofu, a manifestacija je u svom 12. izdanju bila bogatog programa. Originalni odjevni predmeti iz Kućana, iz Belave, s početka 20. stoljeća široj su javnosti predstavljeni u društvenom domu u Kućan Marofu u okviru izložbe Nošnja se vraća svojemu domu. Događaj je to koji je upotpunio bogat program ovogodišnjih 12. dana Hajdine u organizaciji članova udruge za očuvanje tradicijske kulturne baštine Kućana iz Belave, Hajdina. Ideja za ovu izložbu se rađala već godinama. Zapravo mi smo započeli s radom udruge na način da smo htjeli istražiti između ostalog i nošnju našega kraja. Tako da smo jednostavno krenuli u istraživanje i krenuli smo u Gradski muzej Varaždin gdje smo saznali da se čuvaju neki eksponati iz Kućana. I tako smo mi došli u taj muzej i to je organizirala 7. osnovna škola Varaždin 2012. godine ako se ne varam. I mi smo tamo pronašli stvarno te eksponate i počeli ih polako izrađivati, počeli smo raditi replike i tako je udruga se polako razvijala, sada svaki član ima svoju nošnju i sad smo mi te nošnje, reći ovako, sfurali već malo, dosta se one nose i odlučili smo javnosti prikazati samo one originalne dijelove nošnje, to je zapravo glavna ideja ove izložbe, tako da smo prikupili što po selu, što u Gradskom muzeju Varaždin, originalne primjerke nošnje i stavili ih ovdje na jedno mjesto. Izloženo je oko 50 muških i ženskih odjevnih predmeta. Imamo sačuvane ženske narodne nošnje koje se sastoje od rukavaca, robače, lajbeka i ostalo. Imamo mušku nošnju i imamo jedan zanimljiv eksponat, a to nam je pokrivalo za malo dijete koje je služilo samo prilikom krštenja. Tako da imamo pokriven nekakvi cijeli životni ciklus, a sama izložba nam je podijeljena u nekakve specifične segmente, pa smo prikazali odjevanje od donjeg rublja pa sve do najnovije vrste naše nošnje. Najstarije nošnje Kućana iz Belave izrađene su od grubog platna, dok su novije od finijeg materijala, a povezuju ih motivi. Motivi veza koji su prepoznatljivi po floralnim motivima poput listića, cvjetića i najveći specifikum naše nošnje je srce obrubljeno sa listićima. Znači to srce pronalazimo samo u Kućanu iz Belavi i imamo ga gotovo na svakom sačuvanom eksponatu. Tako da smatram da je to stvarno jedna odrednica koja okuplja sve ove eksponate u cjelinu. Članovi udruge Hajdina danas koriste rekonstruirane nošnje kako bi se sačuvali originalni primjerci. A postoji još jedna zanimljivost zašto ih ne možemo nositi, zato jer su minijaturni. Dakle, ljudi su nekad stvarno bili manji, mi smo evoluirali u neke divove, ljudi su bili prosječne visine 150 cm, tako da svi ovi dijelovi koje možete tu vidjeti na izgled izgledaju dječje. A nemoguće je da su to djeca nosila, zato jer su djeca nosila nekakve bijele proste haljine, dok su odrasli imali ove svečanije dijelove koji su stvarno minijaturni. Program je upotpunila kolonija ručnog rada uz radionice koje su privukle veliki broj sudionika. Imali su prilike naučiti više o vezenju, pletenju, izradi čipke i ostalom.
Došle su nam u goste udruga Svetomarska čipka iz Sveta Marije iz Međimurja, zatim udruga iz Pušćine, udruga žena Pušćine, koje su nam radili cekare, zaštićeni proizvod. Naravno, Svetomarska čipka su radili svoju čipku na bateće i imali smo udrugu žena koje rade lepoglavsku čipku, ali iz Varaždina. Znači, još jedna čipka na bateće. Zatim smo imali kulturno-umjetničko društvo Prsten, koji su nam pokazali nastanak pletene čarape od početka, kako vuna, sirova vuna, pa pravljenja niti do čarape. Zatim smo imali udrugu žena Cvijet iz Šemovca, koje su nam plele košare. Radionice su održale i članice udruge Hajdina. Mi smo pokazali kako se radi čipka na iglu, odnosno kako se radi replika čipke na oglavlju, odnosno ženskoj kapici iz Kućana iz Belove. Zatim je jedna članica udruge pokazivala kako se pravilno nabira platno da bi se sašila narodna nošnja sa uspravnim i vrlo preciznim bodom i isto tako, odnosno naborom, i isto tako smo imali ves po broju, odnosno ves na križiće. Svake se godine članovi udruge Hajdina trude u sklopu manifestacije organizirati što bolji program s ciljem očuvanja tradicije i običaja. Tako da smo imali prethodnih godina izložbu likovnih radova, imali smo izložbu fotografija iz cijele Hrvatske, fotografa amatera s temom tradicije, imali smo izložbe ručnih radova, članica. Zapravo svake godine je nešto drugo, ali mora biti vezano uz našu tradiciju koju se zaista svojim radom trudimo sačuvati. Mi to živimo, svaki tjedan se sastajemo, svaki tjedan odrađujemo nekakvu vrstu radionica, bilo izradu cvijeća od krep papira, bilo heklanje, bilo izradu ovih replika narodne nošnje, pjevanje naših pjesama koje jesu sačuvane i zapisane. Ovogodišnje Dane Hajdina obilježilo je otvorenje kuće Varaždinske Heljde kod OPG-a pod Seduliću u Gornjem Kućanu. Stigli smo do kraja našeg druženja. Hvala vam na vašoj pažnji i do sutra u isto vrijeme. Doviđenja.